Izaći ću na referendum i glasati protiv, jer definiciji braka, kako god ona bila, nije mjesto u Ustavu. Smatram da se ljude ne bi trebalo diskriminirati na temelju rase, roda, spola, seksualne orijentacije. Istoga smatram da jedan ovakav referendum se uopće ne bi trebao raspisivati, jer on zapravo zadire u nekakva temeljna ljudska prava. Smatram kako svaka osoba posjeduje neotuđiva ljudska prava samim time što je ljudsko biće i ne želim biti pripadnik društva koje mrzi. Zato što ne želim nikome oduzimati nikakva prava, zato što mislim da Ustav mora štititi sve ljude, zato što mi je sadržaj bitniji od forme. Na predstojećem referendumu glasat ću protiv, zbog toga jer smatram da Ustav nije mjesto na kojem se definiraju jezični pojmovi. Kao psiholog smatram da mi je dužnost boriti se protiv bilo kakvog oblika diskriminacije i zato glasam protiv. Glasat ću protiv jer želim doprinijeti zaštiti Ustavom zajamčenih prava i sloboda svih naših građana. I zato što želim da moj sin živi u zemlji gdje nećemo nikoga diskriminirati ni po čemu, gdje ćemo se prihvaćati, uvažavati i da imamo nekakvu kvalitetniju i bolju budućnost. Ovo je referendum o pravima svih nas. Obitelj nisu samo majka, otac i dijete. Izađite na referendum, glasajte protiv i tako pokažite da ste protiv bilo kakvog oblika diskriminacije. Mislim, dakle, jesam. Cogito ergo protiv. Glasam protiv. Ja glasam protiv. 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 Glasat ću protiv. Glasam protiv. Protiv.